Veliku zelenu površinu u Kolodvorskoj ulici u Habjanovcima brojni neodgovorni pojedinci iz mjesta i okolice sustavnim su i nelegalnim višemjesečnim odlaganjem ogromnih količina glomaznog kućnog otpada pretvorili u višestruko štetni deponije. Osim što se bavimo izgradnjom, uređenjem, popravcima, saniranjima, tako se moramo nažalost baviti i sanacijom divljih deponija na našem području. Jedna od najvećih takvih stvorena evo zbog nemarnih ljudi, oni koji bacaju otpad na sve strane, stvorila se jedna velika hrpa različitog vrsta komunalnog otpada na području mjesta Habjanovci. Mještani su kroz duže vrijeme negodovali, mi uistinu da smo tamo postavili i nadzorne kamere koje mi možemo pregledavati svakodnevno, vidjeti ko uopće ulazi na taj prostor, morali smo tu deponiju i sanirati. Upravo zbog zaštite prirode i okoliša općina Bizovac na ovo je, kao na nekim drugim lokacijama, uvela modern video nadzor kako bi se mogli djelovati preventivno, a to znači uočiti sve koji nelegalno odbacuju smeće. Odveženo je jako puno, negdje oko 10 velikih kamiona smeća, ta investicija je skupa, vjerojatno je to negdje, procjenjuje se na nekih 25 do 30 tisuća eura sama sanacija, ali ona je morala odvesti na službeno mjesto, na zakonit način, je ona kompletna uređena, ta deponija bačena, odnosno sve to bačeno smeće smo morali prikupiti, pokupiti, odvesti na smjetište gdje je to propisano. Iz općinske uprave pozivaju mještane da svako uočeno divlje odlaganje otpada mogu prijaviti svakim radnim danom od 7 do 15 sati osobnim dolaskom u sjedište općine u Bizovac ili putem telefona. Na tom prostoru općina Bizovac prije više godina odredila je i nekoliko parcela za izgradnju stambenih objekata. Tamo je cijena ekstra povoljna, tako da se nadamo da u budućem vremenu će biti zainteresiranih nakon što raspišemo natječaj za kupnju placeva kako bi se izgradili stambeni objekti. Pa evo ja ovim putem pozivam sve one koji su zainteresirani ne samo iz mjesta Habjanovci nego iz naše okolice koji žele graditi kuće da nam se jave i mi ćemo vrlo brzo raspisati taj natječaj. Evo, zanimljivo je to, znači na starom tom deponiju smeća gdje je bilo prije neki veliki otpad, sad postoji mogućnost da se grade stambeni objekti. Koliko bi bilo otprilike stambenih objekata? Tamo je negdje otprilike 12 parcela, veličine svaka oko 600 do 700 kvadrata. Znači 12 stambenih jedinica? Tako je, 12 stambenih jedinica za 12 obiteljskih kuća. Prednost je ta što je tamo kompletna infrastruktura i plin i struja i voda i blizina ceste. Obzirom na sva tekuća i planirana ulaganja, očigledno će cijela općina Bizovac, pa tako i naselje Habjanovci, postati vrlo poželjno odredište za život. Habjanovci su sada jako dobro povezani sa ostalim naseljima. Vrlo blizu je i Cret Bizovački, Brođanci, vrlo blizu je i Bizovac, odnosno Valpovo, Osijek. Habjanovci više nisu slijepo crijevo. Habjanovci je mjesto koje je jako dobro povezano, pogotovo što smo prije godinu, dvije dana izgradili cestu koja veže Habjanovce sa njihovim mjesnim grobljem, od groblja sa prometnicom od Brođanaca do Čepinskih Martinaca. Pa evo tako da na taj način smo uspjeli Habjanovce izvući iz one priče da je mjesto u kojem se okreće autobus, ono to uistinu više nije. Habjanovci su lijepo, slavonsko malo naselje gdje se može ugodno živjeti, pogotovo što ima sve infrastrukturne mogućnosti da se razvija i dalje.